TikTok je najpopularnija društvena mreža među djecom i mladima, a uglavnom se zasniva na kreiranju, pregledavanju i dijeljenju kratkih videozapisa. I ne čudi što ga djeca i mladi vole koristiti jer nudi brojne zabavne mogućnosti, kao što su snimanje dueta s prijateljima, korištenje smiješnih i zabavnih filtera i sudjelovanje u kreativnim i zabavnim plesnim izazovima, a nudi i mogućnost dobivanja različitih savjeta i preporuka. No, sve te pozitivne strane vrlo lako mogu zasjeniti opasni, uznemirujući i neprimjereni sadržaji. Uz to, sami korisnici TikToka često ističu kako je on kradljivac vremena, odnosno kako se sekunde i minute vrlo jednostavno mogu pretvoriti u sate, često besmislenog pretraživanja sadržaja. Iako se na TikToku sadržaji koji se prikazuju temelje na preferencijama korisnika, djeca se mogu susresti vrlo često s dezinformacijama, negativnim poticajima kao što su oni za gubitak tjelesne težine, filterima koji nerealno prikazuju tuđi izgled i daju pogrešnu sliku o idealnom fizičkom izgledu, a posebno su opasni brojni izazovi zbog kojih dječji životi mogu biti u opasnosti. Da bi se djetetu moglo uspješno objasniti potencijalne opasnosti TikToka, a pogotovo one izazove koji mogu biti rizični i opasni, važno je razumjeti razloge zbog kojeg vaše dijete i koristi samu mrežu. Radi li se to o zabavi, provođenju slobodnog vremena uz popularnu glazbu i plesove, je li to jedan od načina njegovog slobodnog izražavanja kreativnosti ili je ipak riječ o nekoj drugoj potrebi koju vaše dijete nastoji zadovoljiti korištenjem TikToka. Dok formiraju svoj identitet, mladi nerijetko u tome eksperimentiraju, a kognitivno nisu još dovoljno zreli da na onaj odrasli način mogu preispitati moguće posljedice tih izazova. Osim razgovora s djecom o svim navedenim potencijalnim opasnostima, važno je i kontinuirano pratiti njihove aktivnosti na TikToku. U tome vam može pomoći značajka obiteljsko povezivanje, koja omogućuje upravljanje sigurnosnim postavkama računa vašeg djeteta i postavljanje vremenskog ograničenja korištenja aplikacije. No kako biste koristili tu značajku, i vi kao roditelj trebate imati vlastiti račun na TikToku. Kada govorimo o sigurnosti, u postavkama svakako trebate namjestiti da račun vašeg djeteta bude privatan, a ne javan, kako bi njegov sadržaj mogli komentirati i pregledavati samo prijatelji, odnosno osobe koje on prihvati. Važno je naglasiti kako TikTok, kao i većina drugih društvenih mreža, ima postavljeno dobno ograničenje na 13 godina. No, danas djeca vrlo vješto znaju zaobići to pravilo. Ako djetetu ne dopuštate da koristi TikTok, budite oprezni jer na YouTubeu mogu pronaći shortse i na Instagramu reelse koji prenose gotovo isti sadržaj. Onog trena kada dijete uđe u kontakt sa društvenim mrežama i kada iskaže interes za TikTok i njegovo korištenje, tada vjerojatno vika zabrane neće uroditi plodom, već će potaknuti njegovo korištenje u tajnosti. Stoga je taj razgovor uvijek dobro započeti iz ja pozicije, da pokažete djetetu vašu brigu i vaše osjećaje po tom pitanju kako bi vaše dijete bolje čulo tu poruku i jasnije shvatilo što mu želite reći.